Ovo je kutija za alat proizvođača Ting koji koristi već nekoliko godina. Međutim, koliko god sam zadovoljan sa njom, ima jedna mana preko koje ne mogu proći, a to je ovi poklopci. Kad im puknu ovi zubi ovdje, ne mogu se zatvoriti kako treba. I ako se ti malo nakrivi i padne kutija, onda mi se raspu silni šarafi što imam unutra i boreli. I evo sad po ko zna koji put moram to slagati natrag u pojedinačno pretince. Šteta što se ovo ne može kupiti zasebno, nek se mora kupiti nova cijela. Ali inače jako dobra, kad se ovo ovdje odigne, stane sva sila alata unutra, a kad se izvadi ova gornja plastika sa 4 pregrade, unutra stane još svega što može trivat u dubinu. Tako da razmišljam o nabavci nove i po mogućnosti sa kotačima, tako kad idem na neku akciju koja je malo dalje od mjesta gdje sam parkirao auto, da se ne namočim tegleći sve ovo.